Pa ništa, evo moram reći da mi je stvarno teško otići iz Vardara, stvarno bez obzira što nije bilo publike, u ovom klubu se osjete neke emocije koje nisam još doživio nigdje. I zato mi je najviše žao što nisam doživio punu dvoranu da nas bodri i žao mi je evo, da pred 20 ljudi odigramo zadnju utakmicu i pogotovo onu koju smo igrali za prvaka Makedonije. Žao mi je jedino što, evo, kažem, jedino gdje sam igrao pod punom Jane Sedanski dvoranom sam bio kad sam igrao protiv Vardara. Tako da mi je stvarno neizmjerno žao da nije bilo publike, da nije bilo navijača. Ovaj klub, stvarno, i ovi navijači žive za ovaj klub i ovo, kažem, još jedanput napominjem, neku emociju koju imaju ti navijači prema ovom klubu, to se nevjerojatno osjeti i eto, žao mi je što stvarno odlazim, ali eto, neke drugačije životni putevi vas odvedu i to je to.